Uz moju bih, dalje je bliže. Cjelodnevni sastanci u Mostaru, uprava i nadzorni odbor. Na drugoj strani u Sarajevu sastanak u Ministarstvu energije sa direktorom i rukovodstvom Aluminija. Usvojeno nekoliko zaključaka koji vode ka rješenju. Ključni u ponedjeljak. Za sada je jasno da su dva scenarija za mostarski gigant. Jedan mogući scenarij je dakle pronalaska strateškog partnera, što je u ovom trenutku jedna od mogućih opcija, možda bliže od one druge nepoželjnije, a druga opcija je stečaj. Đinđić kaže da ukoliko strateški partner ne bude pronađen do kraja godine, izvjesnost preživljavanja Aluminija bit će upitna. U javnosti su se pojavile informacije da je vlada federacije bila u pregovorima sa mogućim partnerima u Turskoj i Saudijskoj Arabiji. Također firma FEAL iz Širokog Brijega ponovo se spominje kao strateški partner. Mogu potvrditi da su gospoda iz FEAL-a dolazili i predložili su način kako bi se moglo uspješno riješiti situacija u Aluminiju. Mi smo saslušali i nismo povukli ni jedan potez jer smatramo da je FEAL premala firma da bi mogla utjecati na otkup ili preuzimanje vlasništva u Aluminiju. Aluminij je za narednih 15 dana pronašao novog snabdjevača električnom energijom koji će omogućiti da se premosti period dok se ne iznađe konkretno rješenje. Iz uprave elektroprivrede HZHB kazali su nam da nakon opomene o neplaćenom dugovanju za januar mjesec, Aluminij je tražio obustavu isporuke električne energije od nedjelje. Ugovor sa Aluminijumom je raskinut, no dug ostaje. Faktura za sjećanje preko 14 milijuna maraka, a ukupan dug sa danas Aluminija d.d. Mostar, ukupan dug prema elektroprivredi Hrvatske zajednice Herceg Bosne je preko 280 milijuna maraka. Vlada federacije ranije je dogovorila i finansirala reviziju preduzeća. Rezultati te revizije bit će tema narednog sastanka, ali ono što je sada jasno je to da revizija podrazumijeva i reorganizaciju. U sindikatu radnika to je naišlo na negodovanje. Vjerujte mi da mi na to ne mislimo, ne smijemo da pomislimo šta bi to značilo za radnik. Ne smijemo dati me da mislimo, jednostavno imamo neke sastanke dogovorene sa upravom društva i sa nadzornim odborom Aluminija da se neko rješenje iznađe, da se ti problemi više stavi van snage, da se to riješi. I dok vlada federacije pokušava naći rješenje za mostarski Aluminij, vlada Republike Hrvatske, koja je vlasnik 12%, ne poduzima ništa. Na pisanje federalne vlade o problemima i konkretnim koracima za rješenje i ovoga puta ostali su njemi. Stuka stava da se morao napraviti plan rješenja pitanja električne energije, što do sada nije učinjeno.